Dobrodošli u filmske vijesti Klasik TV-a. Dugo pripremana monografija Veljka Bulajića pod nazivom Veljko Bulajić vlakom bez voznog reda u povijest filma objavljena je u izdanju Kuće Zrinski. Ovo izdanje predstavlja prvi zaokruženi prikaz stvaralačkog opusa i burnog života jednog od najvitalnijih i najangažiranijih autora domaće kinematografije. I to na čak 432 stranice. U stvaranju monografije sudjelovala je čak 35 domaćih i 48 stranih autora. Bulajićevi filmovi prikazivani su na svim filmskim festivalima i gotovo u svim zemljama svijeta. Vidjelo ih je više od 500 milijuna gledatelja i usvojili su mnogobrojna priznanja i nagrade. O Bulajićevu artizmu i redateljskom umijeću pišu i govore ugledni autori. Od Orsona Velsa, Karla Pontija, Milana Kundere, preko Ive Andrića sve do Miroslava Krleže. Odgovori mi! Zato što moramo da se vratimo natrag na sever. Bolnica u Ščitu je ugrožena, Nemci na nju navaljuju. A oto do Doni planine nadiru četnici. Hoće da nam udare s leđa, moramo... Vijeće Anima Festa odlučilo je kome će 2016. godine pripasti nagrada za životno djelo. Ističu kako je nagrada pripala stilski izrazito bogatom i raznovrsnom autoru, koji je spajao igrane snimke i animaciju, istaknuvši se kao jedan od ranih istraživača mogućnosti digitalne tehnologije. Riječ je o Raulu Serveu, jednom od najcjenjenijih evropskih autora svoje generacije. Anima Festovu nagradu za životno djelo osobno će primiti na svečanosti otvorenja 26. svjetskog festivala animiranog filma 6. lipnja 2016. godine u kinu Europa, dok će za vrijeme festivala biti prikazana retrospektiva njegovih filmova, postavljena specijalna izložba te predavanje o njegovom opusu. Pripreme za ZFF u punom su jeku, pa je tako objavljen cjelokupni program, a ovo su domaći filmovi koje ćemo moći gledati. U kategoriji dugometražnog filma Utrci za zlatna kolica sudjelovat će novi film bosansko-hercegovačke redateljice Ine Stanović, njezin cjelovečernji igrani redateljski debi Naša svakodnevna priča. U glavnoj je ulozi Ulix Fehmiu, dok njegovog oca glumi Emir Hadži Hafizbegović, a glumačkoj postavi pridružili su se i hrvatski glumci. Nina Violić, Goran Bogdan i Goran Navojec. Izvan konkurencije će se zagrebačkoj publici nakon premijere na Pulskom filmskom festivalu predstaviti i omnibus Zagrebačke priče 3, koje tematski povezuje motiv praznika. A u natjecateljskom programu Kockice svoje nove filmove predstavit će niz domaćih autora i autorica. Gledat ćemo tako film Beladona, debitansko ostvarenje Dubravke Turić, proglašeno najboljim kratkometražnim filmom u programu Horizonti 72. venecijanske mostre, te Piknik Jure Pavlovića koji je prikazan na Berlinaleu. Ne propustite ZFF od 14. do 22.11. u Zagrebu. Zašto nisi javila? A novi filmovi stižu nam u kina. Smrdljiva bajka Miroslava Momčilovića, u kojem glavnu ulogu tumači Žarko Laušević, stiže u kina širom Srbije i regije od 25.11. za kada je zakazana premijera u Sava centru. A nekoliko dana ranije u kina stiže i film Igra u tami po drami Đorđa Milosavljevića u režiji Juga Radivojevića. U toj ljubavnoj drami po motivima pripovjetke Aska i Vuk Ive Andrića glavne uloge igraju Viktor Savić i Tamara Dragičević. Film Martin u oblacima premijerno je prikazan 7. travnja 1961. godine. A publika ga je toliko voljela da je samo u Zagrebu imao više od 100.000 gledatelja i danas slovi za jednu od najboljih hrvatskih komedija svih vremena. Film Martin u oblacima imate prilike pogledati samo na Klasik TV-u i to u ponedjeljak 30.11. u 22 sata. Biće to prvi u nizu filmova kojima započinjemo sjajni ciklus filmova Borisa Dvornika, svakog ponedjeljka i utorka u 22 sata. Ne propustite i druge filmske postavstice u kojima je svoj glumački pečat ostavio Boris Dvornik, a koje je Klasik TV pripremio samo za vas. Ostanite stoga uz naš program.